Pomaže Bog. Dobrodošli na Gazdinstvo Milašinović. U današnjem video snimku ćemo pogledati Makitinu električnu motorku koju smo sami pokvarili. Pa da počnemo. Kada smo obrađivali neku građu, zapeli smo za ekser, što tom prilikom bude polomilo, bude kao jedan zubić koji drži mač od motorke i tako zateže lanac. I sada moramo zamijeniti ovaj dio kako bi to popravili. Uz to također menjamo komplet, ovu stranu dekla, iz razloga što smo oštetili u plastiku koja drži mač i zategnuti. Da pogledamo šta smo dobili iz ova. Super je što smo paketi dobili obje strane, slučaju ako nešto ne bi odgovaralo, može se kombinati. A ovo je najvažnije. Evo šta nas očekuje unutra, kad otvarimo Makitinu motorku. Možemo dobiti raspred gdje šta stoji. Rezervoar za ulje, ovdje je motor, prekidač, a s druge strane tu naravno prenos, odnosno kvačicu koji prenosi na lanac. Sad ćemo vidjeti kako dođem do ovog dijela koji sam ja pokvario, da ga zamijenimo.
pomjeriti zatezač na najviši stepen, tako da mogu izraditi. Sada ove dijelove trebamo sastaviti, isto kako je to i ovdje sastavljeno. Kada se naručuje ove dijelove sve morate naručiti, ali u ovom slučaju nisu svi potrebni. Ali nema veze, ostavit ćemo ih. Možda će nekad zatrebati. Pošto sam ja oštetio samo ovaj dio. Ovo sam otkinuo i taj dio ću da zamijenim. A ovo ću ostalo da ostavim da se čuva. Da vam pokažem razliku šta sam uradio. To sam otkinuo. Sada ja bih trebao da zamijenim komplet ovu plastiku, sad ću vidim kako to radim. Trebamo sve ovo premjestiti na ovu stranu. Uvijek zapamtite, plastika koliko god da je kvalitetna plastika je plastika i plastika se lomi. Tako da uvijek trebate biti spremni ako kupujete nešto plastično da će to i da pukne. Ja ću vjerojatno da odustanem od zamjene ove plastike, pošto nije obavezno da je sad moram zamijeniti iz razloga što nemam kliješta da skinem ovo čudo ovdje. Tako da ne bi šta polomio još. Bolje mi ostaviti pa kad kupim sve takva kliješta da ću da zamijenim komplet ovu plastiku.
To je to. Motorka je popravljena. Zapratite nas jer u sljedeće epizode počinjemo sa završnim radovima na glavnoj velikoj zgradi za preradu voća. Zbogom i sve najbolje.